Od 1.7. Bosanci i Hercegovci koji nemaju biometrijski pasoš neće moći ljetovati u Hrvatskoj. Mi smo zato bili kod susjeda. Posjetili smo omiljeno turističko mjesto bosansko-hercegovačkih građana Makarsku i razgovarali sa ugostiteljima. Odluka hrvatskih vlasti da ukinu građanima naše zemlje prelazak granice sa osobnom iskaznicom, kao što je to bilo do sada, znatno će, tvrde ugostitelji, utjecati na dolazeću turističku sezonu. Mladen Perkušić živi u Imotskom i svakodnevno putuje na relaciji BiH-Hrvatska. Do sada je bilo jednostavno, pokažeš osobno i prođeš, kaže Mladen. Od 1.7. bit će znatno teže. A normalno da bi trebalo da ostane kako je i do sada. To bi bolje bilo za građane jedne i druge. Hrvatske su vlasti donijele odluku da u njihovu zemlju više ne možemo sa osobnom iskaznicom. Komisija za okoliš Evropske unije dala je preporuku turistima da ljetuju u Hrvatskoj jer je prema njihovoj procjeni Hrvatsko more jedno od najčistijih u Europi. No kako danas stvari stoje, 115.000 građana Bosne i Hercegovine neće ovo ljeto moći provesti kod susjeda budući nemaju biometrijski pasoš. Hrvatski ugostitelji ne slažu se sa vlastima Republike Hrvatske da se Bosancima i Hercegovcima ukine prelaz granica sa osobnom iskaznicom jer će to prema njihovom mišljenju utjecati na predstojeću turističku sezonu. Većina gostiju iz Bosne i Hercegovine dolazila je do sad i prijavljivala se preko osobne iskaznice. Od 985.000 noćenja ostvarenih u 2012. godini u gradu Makarska, Bosna i Hercegovina je ostvarila 100.000 noćenja. Zato što je Bosna i Hercegovina jedno tržište koje je Makarsku na neki način i stvorilo, bilo bi slobodno reći, zato što da nije bilo Bosanaca i Hercegovaca, kod nas ne bi makarski turizam bio ono što danas to jest. No, nastavlja Šutićeva, budući Hrvatska ulazi u Evropsku uniju, norme i regulacije koje je prihvatila mora i ispoštovati. Ipak najteža će situacija biti u južnijim krajevima Makarske rivijere, Gradcu, Drveniku, Živogošću i Zaostrogu, gdje gosti iz BiH čine preko 35% noćenja u sezoni, a gosti su odlični. Prvi dolaze u sezoni, zadnji odlaze i mahom popunjavaju rupe koje nastanu u tijekom sezone. Kad me pitaju kakvi su, kažem, ako imaju 100 maraka u džepu, naći će način da potroše 200. Ovogodišnji dosadašnji booking sa tržišta BiH je stabilan, pojašnjava Šutićeva, te se još ne osjeti problem sa biometrijskim pasošima. Ipak, ukoliko se cifra od 115.000 građana BiH bez biometrijskog pasoša ne smanji, Makarska bi rivijera ove godine mogla biti poluprazna, baš kao i danas.